Jesu li to poslastice za Glub Gluba, mala sireno? Nije li njegov akvarij bio na tom stolu? O ne! Robin je uzeo Glub Gluba. Moraš ga spasiti. Počela je misija Spasimo Glub Gluba. Morat ćeš biti suptilnija. Baš kao špijun, tako fora. Oprezno, mala sireno. Požuri sada kada je otišao. Moraš probati nešto drugo. Uskači, Glub Glub. Ne, on pripada maloj sireni. Je li to tvoj ljubimac, Robin? O, Robin je samo želio prijatelja za njega. Kako slatko. Kako divan dan za biti na plaži s prijateljima. Otkuda je došla ta lopta? Možda se možete igrati zajedno. Daj da se i Rapunzel igra. Izgleda kao da je želi samo za sebe. Što planiraš, Rapunzel? Kako lukavo! Čekaj, Robin, to nije lopta za plažu. Auć, to mora da je boljelo. Napokon se možeš igrati njome. O ne! Rapunzel se jako boji pauka. Nemojte se svađati oko lopte, društvo. Što tražiš, mala sireno? Našla je vašu loptu, društvo. To je bila lopta male sirene. Možete li se sada igrati svi zajedno? Dijeliti sa prijateljima jako je zabavno. Pizza za noć vještica, Alisa. Odlična ideja. Šta se događa? Zašto sir lebdi zrakom? O ne, duh! Što je to bilo? O ne, duh sve uništava. Razbariš bundeve za noć vještica, Beast? Ne bundevu.
Rapunzel, ti kolačići izgledaju tako ukusno. Ona je upravljala duhom sa daljinskim cijelo vrijeme. Jednom davno živjela je princeza zvana Ljepotica. Bila je jako mirna i pametna cura. I voljela je Božić. Što je to bilo? Ovaj mali krzneni je zvijer. Zvijer je jako htio biti prijatelj sa Ljepoticom, ali nije znao kako bez da je uplaši sa svojim ludim idejama. Tog istog dana, nakon što je opet uplašio Ljepoticu, zvijer je vidio princa kako priča sa Snjeguljicom. Bio je šarmantan i smiješan, pa se čak i ona jako zaljubila u njega. Vidjevši prinčevo ponašanje, zvijer je dobio ideju. Princ će ga naučiti kako da šarmira Ljepoticu. Molim te, prinče, nauči me kako da budem prijatelj sa Ljepoticom, pitao je zvijer molećim glasom. Pun sebe i želja dokazivanja, princ odgovori: ovo izgleda kao puno posla, ali pomoći ću ti. I tako princ je prihvatio upit i trening šarma je započeo. Ovdje je započelo dugo i neočekivano putovanje za oboje. Samopouzdan, princ kaže zvijeri: Božić je savršeno vrijeme za nove prijatelje. Sa darovima možeš pridobiti svakoga. Uči od majstora, prijatelju. Uz puno vještine, princ je napravio prekrasan poklon za Snjeguljicu i poklonio joj. Snjeguljica se oduševila njegovom gestom i rekla: tako si šarmantan, prinče. Ako bi bio tako dobar, hoćeš li mi pomoći staviti ukrase? Ne mogu se sada baviti tim glupostima. Moram pomoći zvijeri, odgovorio je, bez brige i malo zlovoljan. Snjeguljica je ostala iznenađena. Čini se da je princ bio šarmantan samo kad mu je to odgovaralo. Bio je red na zvijer. Gledao sam kako to princ radi. Kako teško to može biti, rekao je odlučan, dok je tražio nešto za poklon Ljepotici. Nešto nije u redu, zvijeri, žao mi je, ali sada sam zauzeta, rekla je Ljepotica, malo uznemirena jer nije imala vremena za trošiti. Neumorna zvijer odgovori, otkrivši svoje remek djelo. Donio sam ti poklon, Ljepotice, nadam se da ti se sviđa. To je hrpa smeća. Šokirana smradom, Ljepotica je bila zgrožena. Jadna zvijer, toliko godina samoće u šumi ga nije naučilo kako dati prave poklone prijateljima. Pratio sam prinčeve savjete. Zašto me Ljepotica još uvijek mrzi? Pitao se. Odjednom čuo je glasne zvukove iz blizine. Zvijer je počela gledati okolo. Bili su to princ i Snjeguljica. Pitala je za pomoć, ali nije ga se moglo smetati. Mislio je samo na sebe. Umorna i iziritirana, Snjeguljica je napokon otišla. Princ nije niti shvatio da se nešto dogodilo. U tom trenutku zvijer je shvatio kako princ možda i nije najbolji učitelj za ono što mu treba. Možda trebam pratiti svoja pravila. Sve je zamalo bilo spremno. Ljepotica je samo trebala staviti zvijezdu na vrh drveta. O ne! Ljestve nisu dovoljno stabilne i Ljepotica će pasti. Ali odjednom ljestve su se prestale tresti. Zvijer ih je zaustavio. Ljepotica nije mogla vjerovati očima. Mislio sam da će ti trebati pomoć. Žao mi je što sam ti prije smetao, rekao je sramežljivo. Sretna, Ljepotica završi sa stavljanjem zvijezde i skoči zvijeri u susret. Hvala ti, zvijeri, to sam baš trebala. Sad kad je posao završen, vrijeme je za zabavu. Ljepotica je pitala zvijer da se igra sa njom. I imali su najbolji Božić ikada. Došli su. Dobrodošli na zabavu male sirene.
Što ste donijeli, cure? Crvenkapica je donijela bombone. Uspavana ljepotica donijela je torbicu za šminku. Ovo će biti najbolja zabava ikad. Daj 5 uspavane ljepotice. Uspavane ljepotice. Cure se šminkaju. Wow, izgledaš super, Crvenkapice. Nije li prekrasna, uspavana ljepotice? Čini se da je zauzeta. Vrijeme je za ples. Jej, odlični pokreti. Ajmo, Crvenkapice. Čini se da se uspavanoj ljepotici sviđa. Što? Kako nepristojno. Ne želi se odvojiti od telefona. To je rat. Borba jastocima. Ostavi taj telefon više. To je smiješna fotka. Tako se zabavljaju. Ali nedostaješ im. Oh, cure. Borba jastucima. Najbolja zabava ikad. Dobrodošli na Incredi Chef natjecanje. Danas će se u kuhanju natjecati Snjeguljica i Pepeljuga. I evo naše sutkinje, Snježna kraljica. Da vidimo koji je današnji izazov. Kolačić. Natjecatelji, na sva mjesta. Priprema. Sad. Wow, odlična tehnika, Snjeguljice. Jako se trudiš, Pepeljugo. Odlično napravljeno. Pa, da vidimo kako ide. Vrijeme samo ide. Njami, ovi kolačići tako dobro mirišu. Mislim da je temperatura u tvojoj pećnici bila prejaka, Pepeljugo. Požurite, cure, nemate još mnogo vremena. Wow! Ovi kolačići su savršeni. Vrijeme je skoro isteklo. Pepeljugo, ti ćeš dodati tajni sastojak. Mislim da to nije pošteno. Kakva nervoza, još samo nekoliko sekundi. Vrijeme je isteklo. Ups! Kada sad pokaže 12 sati, magija je gotova. I pobjednica je Snjeguljica. Kako da ih podijelimo ako ste vas 3, a samo 2 kolača? Ovo bi trebalo biti dobro. Idemo se igrati na igralište Belle i Beast. Wow! To je najveći tobogan koji sam ikad vidjela. Ne želiš li ići na veliki tobogan, Beast? Pa, i to također izgleda zabavno. Ali mislim da Belle više voli. Barem se jedan od vas zabavlja. Ti bi se radije igrala na toboganu, ha? Beast, ti si se već igrao gdje si htio. Sada je red na Belli da bira. Ovo je tako dosadno. Kako cool.
li dobro, Bele? Čini se da su joj dosadile ove igre. Ne želiš se dalje igrati s Beastom? Jadan Beast, on izgleda tako uplašeno. Hajde, Beast, obećavam ti da će biti zabavno. Možeš ti to, Beast? Možeš vjerovati, Bele. Odlično! Dakle, Beast, je li ti se svidjelo? Svidjelo mu se. Baš ste imale dobru zabavu, Bele i Aurora. Bak Snjeguljice, ova soba je u neredu. A vi, cure, nećete li i vi počistiti kuću baš kao i Snjeguljica? Robot, on će vam očistiti kuću. Ovo izgleda kao varanje. Sve čisto i uredno. O, zaustavi ga. Brzo, on će eksplodirati. Wow, Snjeguljice, sve sjaji. Što nije u redu s robotom? Dobra ideja, samo ga je trebalo malo podmazati. Neka ga netko zaustavi. O ne, sada je još bolje neuredno nego prije. Bok Snjeguljice, jesi li završila sa svojim poslom? Odlično, sada se napokon možeš opustiti. Gdje su Aurora i Bele? Ako želiš da se posao dobro obavi, moraš to učiniti sama. Laku noć, Crvenkapice. Laku noć, Snjeguljice. Laku noć, Robin. Robin, jesi li siguran da je ovo dobra ideja, Robin? Mislim da se trebaš naspavati. Vrijeme je za buđenje. Dobro jutro. Robin, vrijeme za spavanje je prošlo. Cijelu noć si se igrao. Hej, Robin, želiš li se igrati? Ups, zašto ne probaš biti na golu? Auč, barem je obranio. Što nije u redu s Robinom? Izgleda bolesno. Pada li ti nešto na pamet, Snjeguljice? Idemo u bolnicu. Hajde, Robin. Oni te pokušavaju izliječiti. Previše oštro. Čini se da nema vrućicu. Idemo probati nešto drugo. Injekcija. Ovaj krevet izgleda tako udobno. Tako je. Čini se da se samo treba dobro naspavati. Pustimo ga da se odmori. Pogledaj ove kolačiće, Robin. Jesi li gladan?
Hoćeš li pojesti jedan? Ne, Robin, nemoj pojesti sve odjednom. Zašto si to napravio? Sada ćeš početi štucati. Hajde, Robin, nemoj raditi drame od toga. Vidiš, Robin, pa to je samo štucanje. Kakav kralj drame. Sigurno će ti pomoći ako popiješ malo vode. Ups. O ne, sada i Snjeguljica štuca. Beast, moraš pomoći Robinu i Snjeguljici. Imaju štucavicu. Što Beast namjerava? Uplašiti ih. Dobra ideja. Izgledaš tako slatko, Beast. O ne, još jedna žrtva štucanja. Tvoji prijatelji imaju zaraznu štucavicu, Alisa. Trebaju tvoju pomoć. Pauk. Čekaj. To nije pravi pauk. To je igračka. Pravi je, pravi je. Baš si nestašna, Alisa. Hej, upalilo je. Nema više štucavice. Jes, pauk te izliječio. Ne opet.